Večeras idemo gore na vrh ovog brda gdje se nalazi jedna stara crkvica Svetog Jurija. Crkvica Svetog Jurija potječe iz 11. stoljeća i najstarija je na čitavom području Vinodola. Idemo gore, uspon je strm, ali nadam se da će se isplatiti. Cesta do vrha je asfaltirana krajem 90. godina prošlog stoljeća. Tada je odabrana ova trasa, dok je prije toga put išao malo više okolo naokolo, pa je bio duži, ali manje strm. Kao što sam rekla, put je strm, ali već nam se otvaraju lijepi vidici na Kvarner, Krk, a izgleda da ćemo imati jedan krasan zalazak sunca. Nama nije preostalo drugo nego nastaviti asfaltiranom cestom prema vrhu, uživajući usput u vidicima koji su nam se otvarali pred očima i istovremeno se nadajući da putem nećemo sresti niti jedan automobil. Cesta je naime jako uska. Čim se siđe s nje, s lijeve i desne strane, mora se zagaziti u grmlje i škrape. Budući da ove godine ima puno zmija, radije ostajem na asfaltu gdje vidim na što stajem. Polako, u skladu s dobom dana i fizičkoj spremi, napredujemo prema vrhu. Ovo je kraj uspona. I sad će nam se tu otvoriti pogled na kapelicu, na crkvicu Svetog Jurija. Evo. Idemo bliže. O samoj crkvici nema puno podataka, osim da je sagrađena u 11. stoljeću i da je u jednom trenutku izazvala zavadu između stanovnika Bribira i Selca. Pa kad nema dostupnih podataka, vodim se onim što mi je davno rekla sestra, povjesničarka umjetnosti. Gledaj. Crkva je jednostavna građevina, relativno niska, s malim otvorima koji su djelomično i zatvarani i smanjivani. Prema tim osobinama pripada dakle razdoblju romanike. Ovdje se vide preinake koje su rađene, dakle ovaj otvor je zatvoren, a kad je renovirana, evo pušteno je da se vidi originalno kako je tu bilo od kamena napravljeno. Ova je fasada, ova žbuka je dodana, kažem, kad se renoviralo. Unatoč jednostavnoj gradnji, umijeće i predanost graditelja, poruka koju su u kamenu ostavili budućim pokoljenjima izaziva divljenje i poštovanje. Sama činjenica da crkvica ovdje stoji već 1000 godina, 1000 godina, čovjeka prožme idejom vječnosti i trajanja. Uz crkvu je vezana jedna legenda koja postoji u raznim varijantama. Prema jednoj, sveti je Juraj, bježeći pred zmajem, dojahao do vrhova litica koje omeđuju Vinodol. Ostavši bez mogućnosti, potjerao je konja u galop te čudesnom intervencijom preskočio čitavu dolinu i doskočio baš na ovo brdašce. U spomen na to Božje čudo, Bribirci su ovdje podigli crkvicu. Kad sam bila mala, nona mi je ispričala ovu priču i rekla da pored crkve postoji otisak kopita. Otisak sam otada tražila, ali ga nisam našla. Možda i zato što sveti Juraj, kao stvarna povijesna ličnost, vjerojatno nikada nije došao toliko na zapad, već se držao svoga rodnog kraja u Perziji. A ovo su novi tragovi.
bilo, red je da legenda zagolica maštu nekih novih klinaca koji će upravo na ovom kamenju tražiti nešto što ne postoji. Mi ćemo za to vrijeme uživati u spokoju kojim zrači ovo mjesto, baš kao i mnogi takvi prastari lokaliteti na kojima su podignute crkvice, utvrde ili čitavi gradovi. A nebo će nas još jednom počastiti čarobnim zalaskom sunca.